Poštovani gledatelji, želim vam dobru večer. Gledate emisiju Aktualna Hrvatska. Mi ćemo se večeras u Aktualnoj Hrvatskoj družiti s našim dragim prijateljem, dragim gostom, doktorom Milivojem Jovančevićem, uglednim zagrebačkim pedijatrom. Ja vam želim dobru večer i dobrodošli u naš studio. Dobro večer, hvala na pozivu. Mi smo uvijek s vama u društvu u prilici razgovarati o nečemu što smatramo u ovom trenutku da je aktualno, da je važno za roditelje. Nekoliko tema smo obradili kroz ovu jesen i zimu. Mi ćemo sada, što mi je jako interesantno i drago, posvetiti se zapravo najranijoj, najmlađoj dobi. I govorit ćemo o problemu s kojima se mladi roditelji sa tek rođenim djetetom zapravo susreću i kada imaju, normalno, ne samo puno pitanja, nego i puno strahova. Dakle, večerašnja tema su kolike. Prije svega, kako biste definirali kolike? Jedna opća definicija. Po definiciji, kolike su napadi plača koji se javljaju u prva tri mjeseca života, koja traju barem 3 dana u tjednu i barem 3 sata dnevno i obično prolaze nakon 3 mjeseca života. To je jedna dosta stara definicija, ali još uvijek je važeća. A zapravo vi imate tu dosta varijacija tih kolika, od toga da dijete neprestano stenje, napinje se, izgleda nezadovoljno, uznemiri se kad jede itd. Do toga da recimo dijete po jedno 12-13 sati dnevno neutješno plače. Procjenjujemo negdje da u našoj populaciji učestalost tog problema je negdje oko 25%. Znači svako četvrto dijete po prilici ima problema sa tim kolikama. I sad to donosi dosta visoku razinu stresa i to je neobično važno pomoći roditeljima da shvate što se događa kako bi odagnali prije svega strah da dijete nije bolesno, drugo, strah da dijete nije gladno, jel? I treće, zapravo događa se podrivanje nekakvog samopouzdanja u roditeljsku sposobnost. Jer što god ja mom djetetu radim, njemu nije dobro, on stalno plače. Onda valjda ja kao majka ne valjam, a to je dosta razorno. Jel? Dakle, taj stres plakanja je iznimno, iznimno visok. Jel? I sad roditelji vam dođu, praktički ja mogu već s vrata po obilježjima plača reći je on ima kolike. Jel? Mi smo radili čak i nekakvu audiološku analizu plača. To je sasvim nešto što je specifično. I onda uobičajeno se kaže, znate, to su vam grčevi, to je nedužno, to će proći i sad roditelj ide doma i sljedeća 3 mjeseca čupa kosu sa glave. Znači nije dobro roditelju, a nije dobro ni nama koji tako, ajmo reći, dosta površno se obratimo s nekakvim tim savjetima. Naime, postavlja se pitanje uopće zašto djeca plaču. Smatra se da je tu nekakav evolucijski razlog. Dijete je u potpunosti ovisno o pomoći druge osobe. I ono dijete koje se ne oglasi ako je u nevolji, ima manje šanse jednostavno da će opstati, da će preživjeti. Drugo, mi smo svi nekako evolucijski valjda jako osjetljivi na plač djeteta. Dakle, nečije dijete plače, ja ne znam ni tog roditelja, ni to dijete, pa mi nije svejedno. Pa dajte, možda mu je vruće, možda je gladan. A posebno je važno znati da tijekom trudnoće majka doživljava nevjerojatne hormonske promjene gdje se ovi receptori za plač djeteta izoštravaju do boli. Jel? I praktički vi za svoje dijete koje je u nevolji zanemarujete temeljni instinkt, instinkt održanja vlastitog života. Znači vi za svoje dijete skačete u vodu, skačete u vatru, ne marite za svoj život. Jel? A on vas bombardira svaki dan tako jakim signalom satima. I zato je to dosta teško podnijeti. To nam remeti uspostavu ovog ranog odnosa, skladnog odnosa između majke i djeteta. Ranije se prekida dojenje, uvodi se nekakva druga hrana. Dakle, sve to nekako bude, ja bih rekao, izrazito neugodno za roditelja. Inače, mjerili su čak i razinu buke, dakle, koju proizvodi dijete kada plače. Da. Recimo, kad prolazite ulicom, onaj stroj što razbija beton, to on proizvodi negdje oko 100 decibela. Znači, to je nešto što je kao neizdrživo glasno. Jel?
izmjerili su 106 decibela glasnoće na jedan metar od usta djeteta. Dakle, to je i fizički jaki signal. I naravno, tu treba roditeljima pomoći, treba toj majci dati suport i to cijela obitelj. Ona mora imati malo vremena za sebe da se oporavi kako bi mogla biti uz dijete, pružiti im osjećaj smirenosti, zaštićenosti itd. Naravno da postoji rješenje. Postoji rješenje kako, na koji način pomoći djetetu da se smiri, da se smanje kolike. Priča je dosta složena jer, mislim, to je problem koji je poznat već desetljećima, jel? I sad da postoji jedan uzrok grčeva, neko bi već izmislio nekakve kapi, nekakav lijek, čudesni, bilo, jel? I to bi pomoglo. Međutim, tu je cijeli niz različitih čimbenika. I sad kad gledate kroz literaturu, ja bih rekao, tu postoji nekolicina, ajmo reći, čimbenika koji su dosta vjerodostojni, jel? Prije svega, su to djeca koja su nezrelija, znači čiji je živčani sustav nezreo, pogotovo ovi koji se rode prije vremena. Jel? Oni imaju čak 3 puta veću učestalost grčeva. To su ona djeca kad negdje nešto šušne, on se sav strese, počne plakati, ne može se smiriti sljedećih sat vremena. Jel? Drugo, jedan dio djece vjerojatno ne može probaviti do kraja mliječni šećer kojega ima u mlijeku majčinom ili u ovom formuli. Jel? I taj dio šećera odlazi u debelo crijevo, tu su bakterije, događa se vrenje i dodatno se stvaraju plinovi. Ja? Treća stvar koja je zasigurno jako bitna i tu ima puno kvalitetnih studija, i to su ono uzorci ispitanika po 12-13 tisuća, ja? Gdje je zapravo prijenos straha i napetosti sa roditelja na dijete igra značajnu ulogu. Dakle, ako imate prvo dijete, ima najveće šanse da će imati grčeve. Jer tu vam je sve nepoznato, ne snalazite se. Ja kažem, kako vama svaka molekula vašeg tijela zavibrira kad dijete nešto se počne tamo grčiti, protestirati, plakati, isto tako dijete osjeća i vašu vibru. Jer i zato je bitno zadržati nekakvu mirnoću, znači usporiti govor, ne gestikulirati naglo, ne mijenjati položaj djeteta naglo, a zapravo ovaj signal plača, taj stres vas tjera da bi roditelji dođu uzbuđeni, brzo govore, galame, mrdaju to dijete lijevo desno. Znači, treba baš u kontru ići, treba se pokušati smiriti. Dosta je učinkovito, recimo, polaganje djeteta da leži na prsnom košu majke ili oca. I sad tu postoji cijeli niz nekakvih, ja bih rekao, preparata koji se mogu nabaviti u ljekarnama, od kojih zapravo velika većina nema opravdanosti, dakle u tim tvrdnjama da pomažu. Neki mogu donekle pomoći, dakle tu je bitno biti oprezan, odabrati ono što zasigurno neće naškoditi djetetu, pa se tu valja i konzultirati sa pedijatrom. U svakom slučaju, pedijatar je užasno važan u cijeloj priči, pogotovo, rekli ste, kod mladog roditelja koji ne zna što i kako i zapravo stresno to doživljava. Spomenuli ste u međuvremenu i to da se zapravo zbog kolika može dogoditi da majke ranije odustaju od dojenja i prelaze na umjetnu hranu. Koliko zapravo je povezanost ili interakcija između dojenja i kolika? Pa ovako, gledajte, prije svega dijete koje ima kolike u pravilu je fizički je zdravo dijete. I u to doba sva utjeha ide na usta. Tako da to dijete kad god plače, kad god ga boli, ono će uvijek primiti dojku ili će uzeti bočicu i zapravo će uzeti, popit će više mlijeka nego što mu treba. Tako da je sasvim uobičajeno, recimo, da dijete u prvih mjesec dana dobije 50% tjelesne mase. To je kao kad bi se ja u mjesec dana udebljao preko 50 kila. Zamislite koji je to posao koji to nezrelo crijevo mora obaviti. Jel? Tako da, jedan manji dio zapravo te djece ne napreduje tako dobro. I tu imamo onda indicija da postoji nekakav zdravstveni problem u podlozi. Najčešće je riječ o alergiji. Dakle, majka nešto konzumira, obično to bude recimo kravlje mlijeko, i ona izlučuje u svojem mlijeku te bilančevine kravljeg mlijeka još naredna 2 do 3 tjedna i to izaziva alergijsku reakciju na sluznici probave djeteta i dijete ima
žestoke grčeve slabije napreduju na težini i u pravilu možemo u stolici otkriti ili prostim okom vidjeti krv. No, to je vrlo rijetko, a danas nerijetko roditelji posežu sami, čuju savjet susjeda, bake i tako dalje, daj se ti makni sa mlijeka i tako dalje. Dakle, dojilja, prehrana dojilje je nešto što je iznimno važno. Dakle, dojilja bi trebala jesti sve što se zove zdrava hrana, nek to bude raznovrsno. Iznimno je važno nabavljati hranu koja je čista, dakle koja je iz nekakve ekološkog uzgoja, organske proizvodnje. I te kako liječnik posumnja temeljem određenih tih nekakvih znakova da je možda u pitanju alergija, onda majka ide na dijetu, mora dobivati nadoknadu kalcija, jer ne može biti bez kalcija jer doji. I tu treba onda pričekati barem 2 do 3 tjedna kako bi se vidjelo ima li to nekakvog učinka ili ne. Ovo, prestati uzimati mlijeko, mliječne proizvode kroz 2-3 dana, dakle, zato što se dosta dugo to izlučuje, nema smisla. Uspjeli smo shvatiti iz ovog uvodnog dijela, da tako kažem, kakva je uloga majke, no ono što je interesantno je sigurno da i otac ima svoju ulogu kako i na koji način pomoći majci, odnosno prebroditi ovaj period kolika. Dakle, kakva je uloga oca u cijeloj priči? O ulozi oca se može govoriti na nekoliko razina. Prva razina je, dakle, neposredna interakcija, kontakt sa djetetom. Naime, postoje radovi koji su pokazali, recimo, da kad otac stavi dijete sebi na prsni koš i oni leže tako, dijete spava na njemu, recimo, čak očevi koji su malo obdareni sa ovim prsnim dlakama, da vrlo učinkovito umiruju dijete i učinkovito smanjuju razinu kolika. To je postao jedan psihoanalitičar Mađar Imre Herman i njegova teorija hvatanja, klinđinga, glasi po prilici ovako. Dakle, dijete se puno bolje osjeća na ovakvoj dlakavoj podlozi jer ga to negdje podsjeća na sigurnost koja nam je davalo majčino i toplinu koja nam je davalo majčino krzno. Odnosno, kad kasnije djeca odrastaju, znači dođe do godine dana, kad više majka nije uvijek tu u kontaktu s djetetom, a emocionalno djetetu treba nešto što je toplo i poznato, dakle majka počinje raditi, otiđe i do dućana i tako dalje, onda dosta veliki broj djece si izabere onu krpicu, dekicu, medeka, peseka, nešto što stalno vuče sa soma, a to je u pravilu isto nešto što je ovako toplo i mekano. Indirektno, otac jako puno znači kroz pružanje potpore majci. Dakle, on mora odmijeniti majku i bake su isto jako važne, ako su u volji i u mogućnosti, preuzeti na neko vrijeme dijete kako bi se majka oporavila, jer dok majka nije dobra, ako ona ima vibru zapravo izbezumljenosti, neispavanosti, straha i tako dalje, ona ne može pomoći svom djetetu. A kažem, tu vrijedi onaj princip kao u zrakoplovu kad krene, onaj filmić koji ide. U slučaju pada tlaka u kabini, spustit će se maske s kisikom, stavite prvo masku sebi, a onda svom djetetu. Pa neko bi rekao, čekaj, to je malo sebično, pa da ću prvo djetetu. Ne, nećete moći pomoći djetetu ako vama nije dobro. Dakle, majku trebamo staviti u središte te nekakve, ja bih rekao, obiteljske skrbi. Da zaključimo onda zapravo cijelu ovu priču, kada se roditelji susretnu s kolikama, reagirati treba, kao što ste rekli, što je moguće smirenije. Svakako treba se konsultirati sa pedijatrom, ne slušati možda nekakve savjete sa strane. Pedijatar je tu taj koji može ustvrditi ili naći pravac od koga dolazi zapravo problem. Još je jedan stručni kadar tu jako važan, a to su patronažne sestre koje praktički od prvog dana dolaze, koji pružaju taj emocionalni suport, a imaju visoku razinu stručnog znanja, tako da bih rekao, oslonite se i na njih. Ali svakako pedijatar i njegovo mišljenje je tu ono što... Pomoći će definitivno. Definitivno. A eto, i očevi će pomoći definitivno, ako se uključe kako treba na vrijeme u ovu priču. Ja bih skolika išao i korak dalje. Naime, mnogo roditelja postavlja pitanja našem cijenjenom pedijatru koji je zapravo najsigurniji položaj za spavanje djeteta.
To je nešto što je učestalo kod vas kao pitanje i mislim da biste tu mogli dati našim mladim roditeljima dobar odgovor. Da, nažalost vidim da još uvijek u praksi se dijele različiti savjeti, međutim tu je struka vrlo jasna. Naime, krenimo par desetaka godina unatrag. Ljudi su se uvijek bojali, pogotovo kod one djece koja puno bljuckaju, staviti ih spavat na leđima, jer boje se, usnuće dijete bljucnut, udahnuće se, daviće se. Onda su počeli okretati djecu na trbuh, znači spavanje na trbuhu. I tada se zamijetilo da je za 70% povećana učestalost nečega što je iznimno ružno i traumatski, a to je smrt u koljevci. Dakle, stavite dijete spavat, ujutro dođete, dijete umrlo. U nekim populacijama, recimo sjevernoameričkim Indijanci i tako dalje, to se događa recimo puno češće. Znamo isto tako da vjerojatno je u pitanje nezrelost mozga, dakle ovih centara za disanje, tu su pronađene nekakve specifičnosti. Jel? I pretpostavlja se da se to dogodi da kad dijete leži na trbuhu, da ono plitko diše i onda udiše zapravo onaj većim dijelom onaj zrak kojega je i izdahnulo i povećava razinu CO2 u krvi i onda jednostavno taj centar za disanje u mozgu zaspi i umjesto da da signal udahni, on ne udahne. Po prilici to je ovako nekakva teorija. U grubo rečeno, tako da. Onda su počeli postavljati djecu na bok. Znači, nismo na leđima, nismo ni na prsima, nego smo na boku. Međutim, ta učestalost smrti u koljevci nije se vratila na razinu kao kad djeca spavaju na leđima. Dakle, to su opsežne studije i u Europi rađene u Sjedinjenim Državama. Preporuka je jasna. Spavanje na leđima. Drugo, madrac bi trebao biti malo povišen, onaj dio gdje je glava. Plahta bi trebala biti nategnuta, znači ne bi trebalo biti nikakvih krpica, dekica, igračaka u krevetiću. Zrak bi trebao biti prohladan, znači negdje do 20 stupnjeva. I svjež, naravno. Da, ne bi smjelo se pušiti u tom prostoru. Korištenje dude varalice kod uspavljivanja dnevnog ili ovog večernjeg, kada se uspostavi dobro dojenje, a to je recimo negdje nakon 4-6 tjedana, značajno smanjuje učestalost ružnog događaja. I ono zadnje u toj kategoriji preporuke je da majka ne bi trebala uzimati alkohol i opojna sredstva. Znači, spavanje isključivo na leđima. Nije zabilježen niti jedan slučaj da je dijete stavljeno spavat na leđima, da se zagrsnuo i da je od toga umrlo. A to je upravo ono što se ljudi boje, jer ima ih stvarno koji izljevaju iz sebe neprekidno velike količine mlijeka, pa evo, tako smo mi pokušali to na neki način popraviti, međutim smo napravili vraga. Sad idemo natrag. Sad, valjda će i Indijancima u Americi pomoći. Pomoći, to je cijela kampanja, zapravo back to sleep, znači kao leđa su za spavanje, jel? Ili back to back, natrag na leđa. Jel? Dakle, to je dosta velika kampanja i to unatrag 3-4 godine preporuke su vrlo, vrlo jasne. Znači, djeca spavati na leđima, vjerojatno i odraslima isto dobro spavati na leđima. Da. I ovo vrijedi praktički, ajmo reći, najveća učestalost te smrti u koljevci se događa u prvim mjesecima života. Može se dogoditi i do godine dana, ali već kad dijete postane veće okretnije, kad se samo počne okretati, onda više tu ne možete kontrolirati. Da, i što ste sami rekli, centri u mozgu kad zapravo se formiraju, kad postaju zreli, samim tim se incidencija tog tipa smanjuje. Ja bih da porazgovaramo još jednoj temi koja je isto tako vrlo značajna i znakovita, iako vjerujem da ćemo se susretati do ljeta još, ali ćemo je za sada otvoriti. Ona se de facto i mogla otvoriti već sada za vrijeme uskršnjih praznika. Dakle, radi se o putovanjima. Ljeto ide, more, sunce prije svega. Vidimo da je proljeće došlo na velika vrata, samim tim i više temperature. Kako zapravo pripremiti dijete za putovanje, kako zapravo cijelu obitelj, mladu obitelj pripremiti za putovanje i što je ono što bi trebalo
ili što biste preporučili da bi trebalo napraviti vezano za dijete koje kreće po prvi put možda na putovanje sa svojim roditeljima? Dakle, prije svega, ako govorimo o vožnji automobilom, nešto što se nikako ne bi smjelo dogoditi, a to je da dijete nije vezano u sjedalici koja je na propisani način pričvršćena u autu. U pravilu, najmanje djeca se voze u položaju koji je suprotan od smjera vožnje. Smatra se negdje do godine dana da je potrebno voziti dijete u tom položaju. Međutim, novija istraživanja su pokazala da bi taj položaj trebalo zadržati još puno dulje, možda i do treće ili do pete godine. Jer naime, pokazalo se da djeca koja sjede u autosjedalici i propisno su vezana kod jakog sudara, zapravo unutar te sjedalice se događa trzaj vratom i dolazi do pucanja vratne kralježnice. Tako da, ako je moguće, postoje sjedalice koje omogućavaju zapravo položaj djeteta u suprotnom smjeru vožnje, čak i za veće dobne skupine. Drugo, treba znati da statistike pokazuju da najveći dio stradavanja djece u automobilu se događa na ovim kratkim relacijama. Pa idemo sad, samo ćemo se 5 minuta voziti ili idemo samo iza ugla, nećemo se sad petljati s tim vezivanjima i tako dalje. Ok, idemo na dugo putovanje, dijete je smješteno u sjedalicu, ako se ono, pogotovo malo dijete, ako se ono dobro osjeća, ne protestira, nije mu prevruće i tako dalje, ne treba raditi pauze svakih sat vremena, sat i pol, neće mu se ništa dogoditi u toj autosjedalici, može spavati ako treba 5-6 sati bez ikakvog problema. Kad se kreće na put, dobro, mi sad imamo i brze autoceste, imamo klimatizirane automobile, međutim, ipak treba voditi računa o jednoj situaciji kao što se sada dogodilo ovaj vikend, da stanete u nekakvoj koloni blokirani na sred sunca. Tu onda zapravo treba uvijek sa sobom nositi jednu određenu količinu vode za piće i za osvježavanje i zaklanjati se od sunca. Idemo na more. Okay. Tu je bitno zaštititi dijete od izlaganja sunčevim zrakama. Praktički, pogotovo ovi najmlađe dobne skupine, iza 10-11 sati, pa tamo sve negdje do nekakvih 16-17 sati zapravo bi trebali biti u hladu. Naravno, treba koristiti zaštitne kreme. Za ove najmlađe dobne skupine do godine dana, to su isključivo kreme sa mineralnom zaštitom, znači gdje se stvori jedan nepropusni sloj za ultraljubičaste zrake. Kasnije to može biti kombinacija mineralne i kemijske zaštite, ali unatoč toga dijete treba zaklanjati od sunca. I odrasli bi tako po prilici se trebali ponašati. I djeca se vole kupati u moru. Tu možda obratiti pozornost na nekoliko stvari. Čak i dojenčad, mala dojenčad, 5, 6, 7, 8 mjeseci uživaju kupat se u moru i zapravo uz dužne mjere opreza to treba prakticirati ako dijete uživa. E sad, ako smo tamo gdje je more onako bistro, možda malo prohladno, nakon kupanja u moru dovoljno je samo isprati sol sa slatkom vodom. Međutim, ako je riječ o nekakvoj vali gdje onako malo izgleda kao mutno more, znači da ima dosta planktona. Planktona, tu imate nekakvih fitoplanktona i zooplanktona, malih račića, koje ne možete skinuti baš samo ispiranje sa slatkom vodom. To je kad povučete rukom, osjećate kako je malo skliska koža. Oni znaju dosta iritirati kožu djece, prema tome njih bi trebalo oprati jedan put na dan sa slatkom vodom i sa nekakvim blagim, neutralnim, ajmo reći, šamponom. Nadalje, komarci. Komarci su, osim što su dosadni, mogu biti i vrlo nezgodni, pogotovo sad ako vidimo da li će nam doći ovaj Zika virus ili neće doći. Znači, djecu treba štititi od komaraca. Prije svega postoje repelenti, dakle, preparati koji svojim mirisom tjeraju, odbijaju komarce. U najmlađim dobnim skupinama, znači u dojenčadi, treba izbjegavati
primjenu tih preparata na koži, ali se mogu koristiti na odjeći, na nekakvim gazicama okolo i tako dalje. Zatim, postoje preparati koji s ultrazvukom tjeraju komarce. Tu treba biti oprezan, ima ih koji zapravo su potpuno beskorisni. Međutim, čini se da postoje oni koji su vrlo, vrlo učinkoviti. Treće, to su one ultraljubičaste lampe koje privlače insekte. I četvrto, tu su zapravo zaštitne mreže od prozora, vrata do iznad krevetića. Evo, što se tiče pijenja vode, ako dolazite, dakle, u malo mjesto gdje postoji nekakav lokalni vodovod, gdje po ljeti imaju veliku potrošnju, mali dotok svježe vode, tu se mogu događati ovakve nekakve, ajmo reći, infekcije, jer gdje ono dobije one takozvane ljetnje proljeve, tako da je najsigurnije za ove najmlađe dobne skupine davati flaširanu vodu. Ja upravo u ovom nekakvom pravcu kojem ste govorili mogu primijetiti isto takvu činjenicu koju smo svi sreli na plažama, pogotovo evo mi koji smo s mora, a to je da postoje djeca, kao što ste rekli, koja uživaju u kupanju, ali isto tako postoje djeca koja urliču i vrište čim dotaknu morsku vodu. Što ta djeca zapravo poručuju i kako postupati u tom slučaju? I onda vidimo roditelje koji gure, ma vidi krasno, ma vidi divno, a to dijete samo što, evo ovakva mu je glava, ne eksplodira. Dakle, kako postupati u tom slučaju? Djeca su vrlo ovako zanimljiva. Imate istu priču, samo ne vezano za more, nego za svakodnevno kupanje, tuširanje recimo. Imate djece koja jednostavno ulaze u otpor i ne žele se tuširati dok ne prođu, ne znam, 5., 6. godinu. To su stvari koje ne treba forsirati. Prema tome, treba pustiti dijete, ako mu to ne paše, ako ga ne privlači igra, ne treba ga forsirati da se ide kupati u moru. Da, zapravo tu se događa jedna igra emocionalna, bih rekao, između tog djeteta i tog roditelja koji ga nasiljava, pa daj molim te, pa neću, pa daj molim te, pa neću. Ako vi kao roditelj kažete, ok, nećeš, ne moraš, ok, pa on vidi da se druga djeca igraju, pa će onda... Možda ga on, to atraktivno. Dakle, pustiti ga da on sam donese odluku i to je to, nema potrebe ga forsirati. Eto ga. U susret ljetu i visokim temperaturama dali ste osnovne savjete. Naravno, mi ćemo o tome još govoriti. Mislim da roditelji mogu i trebaju i itekako voditi računa o svim ovim signalima koje dijete šalje kako bi na što bolji način i dijete odrastalo i bilo zdravije. Naravno, uvijek naglašeno to u što moguće više slučajeva kada je to stvarno potrebno i uz konzultaciju s pedijatrima koji su tu, koji stvarno skrbe. I evo, i u samoj pripremi emisije, čak i, ja mislim, i tijekom emisije zvone vaši telefoni i vi se stvarno sa svakim roditeljem lijepo popričate, date savjete, tako da je. To treba imati strpljenje. Vi stvarno, evo, moram reći, nemate radno vrijeme od 8 do 16, vi imate poziv koji traje 0 do 24. Pa ja bih rekao da većina mojih kolega tako funkcionira. Ovo je naš, ajmo reći, životno opredjeljenje, životni stil. Time poboljšavamo na neki način razinu i komunikacije sa roditeljem, zdravstveno prosvjećujemo roditelja, povećavamo razinu zdravstvene zaštite za to dijete, na kraju krajeva i mi se osjećamo nekako sigurniji. Prema tome, to nam je postao nekako, ja bih rekao, stil života i to nas ne opterećuje. Eto ga. Hvala vam na tom trudu i na toj požrtvovnosti vama i svim pedijatrima koji rade taj vrlo odgovoran, težak, ali ujedno i njima najdraži posao. Hvala lijepo. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije Aktualna Hrvatska. Gledajte nas idućeg četvrtka. Do tada lijep pozdrav, do gledanja i ostanite uz program Televizije Jadran.